Evo, danas ću vam pokazati kako napraviti ovakav rotirajući tekst, odnosno natpis koji rotira van iz neke baze. Evo, bez puno filozofije, idemo se baciti na video. Znači, kada se nalazimo u Fusionu, kliknemo ovdje Create Sketch, izaberemo novi sketch na bilo kojoj plosi, ovdje ćemo si kreirati onaj text box, evo ovako, tu ću sad unijeti primjer, limitless stem, kliknut ću OK. Tako, nakon toga označit ću tekst, desni klik na njega, explode text, evo, ovako. Nakon toga promijestit ću ovaj dio bliže ovom tekstu, zato ću kliknuti ovdje unfix i označit ću si dio teksta koji želim da mi se može micati. Evo tako. Sada ću pomaknuti taj dio teksta, evo ovako, i jednostavno ga translatiram bolje gore. Evo, tu mi je OK pozicija, kliknem OK. Nakon toga nacrtamo liniju oko koje želimo ovo sve rotirati. Evo, ovo će biti moja linija oko koje želim rotirati. I kliknut ću ovdje Finish Sketch. Nakon toga odemo ovdje na Revolve, označimo prvo tekst koji želimo rotirati, minus ovu, znači prazninu u A. I nakon toga ovdje na Axis izaberemo os oko koje želimo ovo rotirati. Evo, ja već ovdje imam uneseno 60 stupnjeva, ali recimo da hoću, na primjer, 45. Vidimo, tekst se mijenja. Hoćemo 80. Vidimo, tekst ide, rotira se. Vratit ću na 60. Kliknut ću OK. Da bi se ovo sve zajedno držalo prilikom 3D printa, treba mu baza. Ja ću ovdje kliknuti primjer na slovu T. I na njemu ću napraviti novi sketch. Tu ću se povući, recimo ovako, samo za primjer, nekakav kvadr. Kliknut ću Finish Sketch i izabrat ću si novi profil ovako. I obavezno kliknite na ono slovo na temelju kojeg ste napravili ovo. I ovako podebljamo, napravimo bazu. Kliknemo OK. Evo, vidimo. Imamo, znači, jako lijepi sada tekst koji rotira iz neke površine i ovak 3D printate jako lijepo ispada. Evo, ništa lakše od toga. Evo, a za sve vas koji volite 3D crtanje, 3D printanje, robotiku i dronove, pratite Limitless Stem Lab i vidimo se u idućem videu.